Dinamo je jedini hrvatski klub koji je relevantan u Europi. Plasirao se u Ligu prvaka i to je ogroman pothvat. Pogotovo kad smo vidjeli kako igrala Rijeka s Olimpijom. Trebala je pobijediti Ljubljani, a dobila je 5 lakih komada u svoju mrežu. Isto koliko je Dinamo zabio Karabagu. Sjajan ulaz u najvišu evropsku nogometnu ligu. Prestiž, novac, samouvjerenost. Sve je Dinamo dobio s time. I možete li zamisliti, zagrebački gradonačelnik Tomašević nije službeno čestito Dinamu na tom sjajnom uspjehu. To je neshvatljiv diletantizam i nezainteresiranost. Ili je možda ipak strah, preposljen tome svih tih najboljih europskih klubova, jer svaki put kad dođu na Maksimir, svi će pričati o novom stadionu koga nema, igrajući na socijalističkoj ruini. A ako Dinamo bude pobjeđivao, priča će ići u inzistiranje i to više nitko neće moći zaustaviti. A Tomašević je odgodio cijeli proces. Odabrao je Kranjčevićevu kao zamjenski stadion dok se ne izgradi novi Maksimirski i sada je sve stalo. Nema stadiona u Kranjčevićevoj, nema novog Maksimirskog stadiona. I samo da napomenem da slučajno ne bi bilo zabune, za novi Maksimirski stadion ni cent ne bi išao iz proračuna grada Zagreba. Gradonačelnikov aktivistički žar i poslovni diletantizam bio je jasan odmah kad na prijedlog gradskog zastupnika iz stranke BM365 Marijana Tomurada nije prihvatio već izražen projekt stadiona u Sesvetama na kojem bi Dinamovci igrali utakmice do izgradnje novog Maksimirskog stadiona. Tomašević je za govornicom u Zagrebačkoj gradskoj skupštini odbacio projekt koji je predlagao Tomurad. Odlučio se za Kranjčeviću i sada petlja Liga petlja. Prestrašio se Gando Tomašević ulaska Dinama u natjecanje najboljih, jer on, koji bi trebao imati odgovore na sva pitanja koja će se postavljati, on ništa ne zna i u svemu je šupalj. Stadion u Kranjčevićevoj primjerce. Već su davno trebali krenuti radovi, ali stalno su se pojavljivali neki problemi i Tomašević se stalno pravdao i stalno je govorio da to nije ništa. Sada mu je kriv nekakav zid za koji su arhitekti rekli da nije dovoljno stabilan i sve stoji, ništa se ne miče, a Tomaševićeva obećanja idu i dalje kao da je to jedan mali problemčić koji će se riješiti samo tako i sve bumo zrihtali u roku, uporno ponavlja Tomašević sve nesigurnijim i nesigurnijim glasom. A ništa neće zrihtati, ne u roku, nego nikada neće zrihtati, jer Tomašević ne zna upravljati sustavom. Ne bu stadiona dok je Tomašević gradonačelnik. Recimo, u Velikoj Gorici gradi se kamp za nogometnu repku, a Zagreb je već imao dogovore da kamp bude u Zagrebu. Dobro znate da su ti razgovori dolaskom Tomaševićeva na vlast otpali i prilika je otišla iz Zagreba u Zagrebačku županiju. Oni u Zagrebačkoj županiji znali su je iskoristiti jer znaju što hoće i kako hoće, kao što zagrebački gradonačelnik nema pojma. Zagrebčani su sve više uvjereni. Dok je Tomašević na vlasti, neće biti ništa od novog Maksimirskog stadiona, jer Tomek zna jedino s foskulama, a ne zna ništa konkretno napraviti. Nije izgradio ni pesju kućicu, kako je znao govoriti jedan naš političar, a upravljao bi Tomek hrvatskom metropolom. I kako da onda sev čestita Dinamu kad neće smjeti na stadion, dok na olinjelom Maksimirskom stadionu koji je ruina i sramota budu igrali Borussia Dortmund, Milan, Celtic, Monaco. Neće Tomašević smjeti prismrdjeti na te tekme jer će svi domaći novinari i novinari koji će doći u pratnji tih velikih europskih klubova pitati o tom novom Maksimirskom stadionu, a tome će blejati na ta pitanja. Zato će ga izviždati i gledatelji, i navijači, i novinari. Zato jer je nepoduzetan i zato što politizira bez smisla i bez rezultata. O stadionu
pisat će novinari i kad Dinamo bude gostovao kod Bajerna, Arsenala, Salzburga, Slovana iz Bratislave, a Tomašević će se morati pokriti krpom po glavi jer nije u stanju napraviti ni taj prvi korak na koji se obvezao stadion u Kranjčevićevoj, bez kojega nema novog Maksimirskog stadiona. Sve to zna Tomašević, zato nije čestitao Dinamu. Možda bi mu draže bilo da je Dinamo dobio po tamburi kao Rijeka protiv Olimpije u Ljubljani, a sad, kad je gotovo, pristojno bi bilo da je bar čestitao Dinamu i smislio kakav suvisli odgovor na pitanje o izgradnji novog Maksimirskog stadiona. A nije čestitao jer nema pojma što Dinamo znači Zagrebu i što bi za Zagreb značio moderni nacionalni stadion, osim možda ako bi ga natkrio duginim bojama da se i iz svemira vidi njegova Tomaševićeva ideologija. Dinamo će ulaskom u Ligu prvaka Zagrebu donijeti neki novac, i to ne baš neki novac, nego konkretne milijune eura, najmanje 30 milijuna eura, od kojih će ponešto ostati i u gradu. Tomašević ne zna upravljati ni s proračunom grada, pa kud bi Dinamu čestito, makar zbog takve zarade i zbog toga što će u Zagreb dovesti timove i masu navijača koji idu za tim timovima, a i oni će ostaviti neku pinku u Zagrebu. Otvorilo se ljubomornom i zavidnom Tomaševiću pred očima da on sam ne zna uprihoditi takav novac, pa zašto bi čestitao Dinamu koji je bolji od njega. Priča se kako će nogometni klub Rijeku dobro kazniti za glupost koju su učinili u Ljubljani. Kazna će vjerojatno uz novčanu biti i neigranje neko vrijeme u evropskim natjecanjima, i odmah je krenula zezancija da kakva je to kazna kad se Rijeka i onako igrama ne zna izboriti za to natjecanje u Evropi. Tako mnogi zazivaju da bi Tomaševića trebalo smijeniti zbog nesposobnosti i sada već priproste demagogije, a drugi nadodaju: pa što ćeš ga smjenjivati, iduće godine u svibnju su lokalni izbori i Tomaševića poslije toga, poslije tih izbora, i onako više neće biti na mjestu gradonačelnika. A ja vas i ovaj put srdačno pozdravljam i pozivam vas da zapratite ovaj YouTube kanal. I sutra izlazi nova priča na Štokajči. Vidimo se ujutro.